Ja ću vam danas nešto reći o programu našem za znanost i visoko obrazovanje koji je radila skupina nas koji već dugo radimo u znanosti i visokom obrazovanju, ali neki od nas se i bavimo profesionalno zapravo razmatranjem tog sustava. Mi smo razmišljali o znanstvenom i visoko obrazovnom sustavu kao zapravo izrazito važnom u smislu njegove uloge u društvu, ne samo u kontekstu razvoja društva i zapravo kreativnih ideja u društvu i razvoja građanstva, da bi bilo kvalitetno i dobro se zapravo zajednički ophodilo u društvu, već i u kontekstu društvenih kriza koje su zapravo galopirajuće, u kontekstu klimatske krize, u kontekstu i nedavne pandemije, pa i tehnoloških izazova budućnosti koji su pred nama, te smo, da vam pokažem da to nije samo za nas floskula, da su znanost i visoko obrazovanje izrazito važni, razmišljali o znanosti i visokom obrazovanju kroz pet ključnih prioriteta. Jedan je, prvi je naravno ulaganje, drugi je zapravo reorganizacija sustava visokog obrazovanja i znanosti, treći je rad u sustavu kao poželjan rad, četvrti prioritet je povezan sa visokoškolskim sustavom kao pravičnim sustavom koji je zapravo dobar za studente, a i za nastavnike koji rade u njemu, te i posljednje i ne manje važno je visoko obrazovanje i znanost kao zapravo zelene institucije i kao model u društvu. Što se tiče prvog ulaganja u znanost i visoko obrazovanje, neće vas iznenaditi da želimo da se ono izrazito poveća na 3,5% BDP-a i to 2,5% u znanosti i 1% u visokom obrazovanju. Međutim, to samo ulaganje ne može biti naravno puko ulaganje, već treba biti dobro promišljeno. Mi zamišljamo i nove sustave. Dakle, ne najmanje važno, a to su studenti. Frapantan je podatak da u novom zakonu koji je već godinu i pol dana na snazi, izrijekom piše da su redoviti studenti, dakle, oslobođeni plaćanja participacija, drugim riječima, njima su školarine subvencionirane u cijelosti. To je članak 79 stavak 1 novog zakona. Nažalost, danas nije tako. Dakle, godinu i pol dana mi živimo s novim zakonom u kojemu studenti koji nisu ostvarili u protekloj akademskoj godini 55 ECTS-ova, još uvijek plaćaju participacije. Značajne mogućnosti da se rad sveučilišta u svim mogućim aspektima unaprijedi. Dakle, prije svega tu govorimo o bitnoj poluzi za unapređenje kvalitete i znanstvenih istraživanja i umjetničkih istraživanja, ali jednako tako i kvalitete naših studijskih programa i kvalitete izvođenja tih studijskih programa. Također tu ima niz delikatnih pitanja koji se tiču dakle, zapošljavanja, dakle kadrovskih pitanja. Treba napomenuti da je posebno osjetljiva populacija na sveučilištu, zapravo asistentska populacija, i niz je otvorenih pitanja o tome kako financiramo asistentske pozicije, pogotovo pozicije onih asistenata koji su na sveučilištu zaposleni na temelju znanstvenih projekata na kojima su. Plaćama odgojno-obrazovnih radnika u dječjim vrtićima i zaista mislimo da i planiramo to u sljedećem razdoblju, planiramo taj sustav izmijeniti i osigurati jednake plaće za jednak rad u svim dječjim vrtićima u svim regijama. Već smo najavili, ali evo ja ću sad još jednom ponoviti jer nam je to izuzetno važno, da aktivnost i uključenost djece i donošenje odluka i nekako rad i u školama, ali i u lokalnoj zajednici, isto tako razvoj kritičkog mišljenja, razvoj solidarnosti i empatije, planiramo osigurati uvođenjem građanskog odgoja i obrazovanja kao obaveznog predmeta u sve škole u Hrvatskoj. I evo za kraj još jedna mjera koja nam je isto izuzetno važna, a tiče se zapravo zelenih i zdravih vrtića i škola. Pilotiramo to u Zagrebu i rekla bih uspješno pilotiramo, a to planiramo dakle napraviti na nacionalnoj razini, dakle u sve škole i vrtiće uvesti zdravu i lokalno proizvedenu hranu kroz program zelene javne nabave.